zastupnici Anke Mrak-Taritaš, kako gledate na to? Oporba na to ima pravo i neka ga iskoristi, a kroz samu raspravu u Saboru, a isto tako i vladinim izvješćem, siguran sam da ćemo i hrvatskoj javnosti demantirati uopće potrebu za jednu takvu procesu. Jeste li vi zadovoljni s 1,6% povučenih sredstava iz Fonda solidarnosti i žalbi? Dakle, mi smo rekli da priprema traje, izrada projektne dokumentacije, snimanja stanja i situacije i ono što je činjenica. Iz tjedan u tjedan stižu i odobravaju se ZNS-u. Oni su sad na razini 360 milijuna kuna pristiglih ZNS-ova, negdje oko 120 milijuna odobrenih i isplaćenih. Iz tjedna u tjedan ta će dinamika biti sve veća i veća, a onu rezervu koju smo ostavili u segmentu upravljanja već izvedenih operacija u segmentu i čišćenja i nekih drugih hitnih intervencija ostaje nam kao rezervni iznos putem kojeg ćemo u trenutku eventualne relokacije sredstava moći i dodatne iznose pravdati prema PIXSELL-u. Kao koordinacijsko tijelo u procesu provedbe Fonda solidarnosti i zagrebačkog potresa i petrinjskog potresa, pravovremeno su učinjene sve one aktivnosti koje su bile nužne, potrebne da bi se došlo do javnih poziva, da bi se apliciralo na te javne pozive i da bi se kroz te javne pozive povukla sredstva, odnosno ista utrošila u potrebne projekte. Zašto neka provedbenih tijela možda malo kasnije? To je predmet jedne druge ili drugačije analize. Podsjećam da u segmentu zagrebačkog potresa i ovih utrošenih, odnosno do sada i opravdanih 120 milijuna kuna, vrlo mali segment, odnosno vrlo mali postotak iskoristivosti, prvenstveno na prometnu infrastrukturu i inu drugu infrastrukturu, uključivo vodoopskrbnu mrežu i sustav odvodnje, nije realizirano s aspekta provedbenog tijela koje je građana. Dakle, premijer nikad nije rekao kasnimo, premijer je rekao nismo zadovoljni dinamikom obnove. Dakle, u segmentu obnove aktera jako puno i pojedinačno prozivati tko nije ili tko je, ja ću tokom početka sljedećeg tjedna na ovakav isti način jasno i transparentno hrvatskoj javnosti predstaviti tko su provedbena tijela u segmentu zagrebačkog potresa i koja je dinamika crpljenja novca koji su pristigli iz Fonda solidarnosti u realizaciji sanacije šteta koje je prouzročio potres. Znači, vaše odgovornosti nema? Dakle, svi mi koji smo uključeni u ovaj proces snosimo svoj dio odgovornosti.